Uzalud je Balu lamatao šapama i prijetio majmunskom čoporu. Skačući s drveta na drvo, otimači su plijen odnijeli u majmunski grad i predali ga svojem kralju Luju. Majmunski je vladar odavno sanjao o tome da ima vlastitog čovječuljka. I sada je očito uspio u toj namjeri. Za to vrijeme hrabri medvjed i njegova prijateljica Bagera pohitali su dječaku u pomoć. Valjalo je brzo djelovati i već se trenutak kasnije u dvorištu pojavila predivna plesačica. Kakva čudna majmunica! Bože dragi! Poroderao se kralj Luj hvatajući je u zagrljaj. Orkestar, sviraj! I svi su se bacili na ples. Mogli je umirao od smijeha. Koristeći gužvu, Bagera je nastojala ukrasti dječaka, ali uzalud. Mogli je plesao sad ovdje, sad ondje, a jedan od majmuna uvijek ga je toliko čvrsto držao da se nije mogao nikako izvući. Odjednom je lijepoj plesačici spala suknja. To je medvjed, zaurlali su majmuni. Uhvatite tog varalicu, ha! Vratite mi dječaka, riknuo je Balu hvatajući Moglija za ruka. Šape daljeg od mog čovječuljka, vjesno je pištao Luj hvatajući dječaka sa drugu ruku i obojice su povukli iz sve snage. U pomoć, u pomoć! Otkinut ćete mi ruke! Majmuni su vrištali, Bagera je režala, medvjed je rikao, a kakva gužva! Zavladala je takva galama da se majmunski grad zatresao do temelja. Razlegla se strašna huka i na glave boraca se sasulo svo kamenje i šuta. Majmunski grad se raspadao na komadiće. Pi, pi, pam, pum, pi, ta, p, ha. Majmuni su uz ciku i dreku bježali na drveće. Medo, Balu, Bagera i Mogli također su iskoristili zbrku. Bio im je dovoljan trenutak da uteknu. U zadnji čas iza njihovih se leđa majmunsko kraljevstvo pretvorilo u prah i pepeo. Sve se stropoštalo, napravilo takvu buku da se više ništa nije čulo. Šta ćemo sada? Progunđala je pantera kad su se svi dokopali sigurnog skloništa. Imala si pravo, rekao je medvjed i uzdahnuo. Mogli ne može živjeti u džungli i suvišetku pogibljenju. Sutra ćemo ga otpratiti u selo. Dječak je nepomično ležao. Pod zelenom krošnjom oči su mu bile otvorene i čuje svaku riječ. Ali bio je umoran i nije mogao reagirati. Potiho se odšuljao do ležaja i otišao. Kada bi mogao znati tko u ovom trenutku slijedi njegove tragove, zasigurno ne bi bježao od zaštite prijatelja. Nedaleko je golemi tigar Shere Khan
bešćutno klizio niz grmlje tražeći plijeno kojim je maštao dan i noć. To zločudno stvorenje sa opakim namjerama vrebalo je u svakom trenutku. Dječakov je nestanak ubrzo primijećen i svi su, prijatelji i neprijatelji, krenuli u potragu. Nisu znali da mogli uopće nije otišao daleko. Znate gdje je bio? Čučao je na drvetu u mišićavom zagrljaju zmije Ka. Kako si zalo, Kajčiću, slatko je siktao Gnaz. Jesi li za malo pjesme? Čuvši zmijin glas, Šere Kan tiho se približi drvetu. Trenutak je osluškivao i onda se lukavo nasmiješio i povukao rep što je visio s drveta. Zmice, siđi na riječ dvije, što to imaš gore? Ništa stvarno. Kao je spustila glavu s drveta i izvijala se pod pronicljivim tigrovim pogledom. Začas ćemo provjeriti, promrmljao je grabežljivi Šere Kan, ispružio pandže i počeo vući Ka metar po metar s drveta. Sad ćeš ti vidjeti što ću ti napraviti, ne siđeš li odmah dolje. Mogli odahnuo s olakšanjem i tiho po lijani spuznuo na zemlju, tako da ga tigar i zmija ne opaze. Potrčao je kao da mu tlo gori pod nogama, nastoje ne ostavljati tragove. Trčao bez traga, bez glasa, onako sam uspuhan, samo da ga niko ne primijeti. Trčao je bezglavo naprijed, samo naprijed da ga niko ne vidi. Onako kako ga je mama Vučica naučila. Ali nije lako zavarati tigra. Nije. Dječak je prolazio kroz vodu, brisao tragove i bješao po granama, a konačno je umoran sjeo usred nekakve pustoši. Okružili su ga radoznali lešinari. Šta radiš ovdje? Upitali su. Bježim pred Šere Kanom. Jadniče, uzdahnula je jedna ptica. Tako malen i usamljen, ne boj se, obranit ćemo te. Ali čim se tigar pojavio na obzorju, pticama nije bilo ni traga, ni glasa. Oči su mu svjetlucale kao dva plemička, a moćni je rep šibao na sve strane. To je značilo sreću i zadovoljstvo što je našao Moglija. Ipak Mogli je zastao. Nije se bojao. Ne prilazi jer ću te prebiti, povikao je dječak. Zabavljen njegovim junaštvom, tigar je iscelio zube u prijetvornom smijehu. Na sreću nisu svi napustili prijatelja u nevolji. Bježi, mali, riknuo je Baloo i svom snagom ščepao Šere Kana za rep. Doletjeli su lešinari, uhvatili dječaka pod ruke i podignuli ga visoko namo gdje ga tigar nije mogao dosegnuti. Odjednom se nebo naoblačilo, silni je grom udario u drvo i zapalio ga kao šibicu. Vatra! Zakriještali su lešinari. Jedino čega se tigar boji. Pustite me, vikao je Mogli. Moram pomoći